učenike osnovne škole Ivan Goran Kovačić. Vi ćete nam reći koji ste vi točno razred? Četvrti razred, ovdje četvrti A. Evo, hvala vam lijepo što ste došli. Naravno, pozdravljamo vašu učiteljicu, gospođu Ružicu Dokman. Također pozdravljamo i novinarsku grupu, odnosno sekciju, već kako vi to nazivate, iz osnovne škole. Također Ivan Goran Kovačić, evo baš ste nam lijepo u velikom broju stigli. I evo sad ćemo također pozdraviti našu dragu današnju gošću. To je gospođa Marija Mišić. Povodom ove naše manifestacije Svijetu Bajku Brane Bilić častan je predstaviti vas sa vašom jednom prekrasnom knjigom koja se zove O svemu i svačemu. Evo, Marija Mišić, djevojački Mišetić, rođena 1987. i to u našem gradu, znači u Slavonskom Brodu. Ja sad neću sve čitati po redu, ali ću evo kratko reći da osim pisanjem autorica se amaterski bavi i slikanjem te ilustracije. Knjiga O svemu i svačemu, koju ćemo danas predstaviti, 2007. godine izdaje udruga Auto, Slavonski Brod. To je prvi njezin korak u razgrani prostor dječjih stihova i priča, ali ne i posljednji. Jer ovo je samo kratki izlet i početi dugo putovanje. Evo, hvala lijepa Marija što ste vam došli. Izvolite. Ja se zahvaljujem vama na ovako usežnom predstavljanju i moram reći da mi je izuzetna čast i da mi je izuzetna drago što ima priliku biti danas ovdje u našoj gradskoj knjižnici i upravo vama predstaviti svoju knjigu O svemu i svačemu. Evo, nemamo u sebi što puno reći, gospođa Ružica već je možda i preopširno nabrojala sve, tako da ukratko smo se upoznali. Rekla je kako ja, osim što se bavim pisanjem, da se bavim i drugim stvarima, što se književnosti tiče, također se bavim i uredništvom, što znači da i drugim osobama i ljudima pomažem kako bi i oni objavili svoje knjige. Također se bavim ilustracijom, a povremeno radim kao radio-voditeljica. Knjiga koju vam želim danas predstaviti nosi naziv, kako ste već čuli, O svemu i svačemu. A kako bih vam ga pojasnila, pročitat ću jedan kratki odlomak iz uvoda moje knjige. Ako bismo pokušali ući u svijet dječjih misli, svijet igre i maške, i ako bismo se zapitali što je ono što intrigira dječji um, te o čemu to djeca razmišljaju, mogli bismo odgovoriti ovako: o svemu i svačemu. Djeca razmišljaju baš o svemu i svačemu. Stoga je ova knjiga pod istim nazivom moj pokušaj upravo toga, uranjanja u taj dječji svemir bezbrižnosti i neopterećenosti, ali također na djeci prikladan način i iznošenje činjenica te saznanja o svemu oko nas. Prije nego prijeđemo na sam sadržaj knjige i na pjesme, želim samo pojasniti kako sam i zašto uopće napisala ovu knjigu. Ovo nije nekakva knjiga koja pršti znanjem, niti koja vas treba opterećivati. Nije to knjiga iz koje se mora nešto naučiti ili sve iz nje zapamtiti. Ta knjiga zamišljena je kao knjiga koja će djeci biti draga i kojoj će se djeca uvijek vraćati i s ljubavlju neobavezno čitati. Evo, pročitat ćemo pjesmu Medo i sreća. Možemo? Medo i sreća. Ujutro je rano, čupavi Medo išao krivudavim šumskim putem. Odjednom je nešto čudno ugledo i spustio iz ruke dunje žute. U užurbanom hodu, u daljini na podu, vidio je nekakvu staru vreću i u vreći je pronašao ni više ni manje pravu pravcatu sreću. I što nam je time htio poručiti? Da svi jednako imamo pravo na sreću i da ne možemo misliti samo neka sam ja sretan, a za druge me briga. Evo, ja ću te pitati, hoćeš li možda u godišnjem dobu ili ćeš obojati nekako? Hoćeš možda obojati? Hoćemo veliko pitanje. U mnoštvu boje. Sve su boje različite.
slova zatim zbila, se redom predstavila. A se tako autor voza, B cikli opet ura. Izlaganje, evo i predstavljanje ove knjige, ima što ću ukratko reći nekoliko riječi o projektu vezano uz ovu knjigu. Ova knjiga tiskana je ispred udruge Aldo u Slavonskom Brodu i udruga Aldo je uklopila u svoj projekt Brod dječje književnosti, koji je upravo na tragu Ivane Brlić-Mažuranić, čije dane trenutno obilježavamo i zbog toga je ova knjiga predstavljena unutar manifestacije u svijetu bajki Ivane Brlić-Mažuranić. Evo, ovaj projekt također, osim što želi potaknuti djecu da shvate da knjiga nije nešto što se samo mora, ako učiteljica u školi kaže,